Može. Tema našeg današnjeg razgovora je stvorena dva velika svjetska uma zastupaju različita mišljenja iste teorije. Mišljenja publike su podijeljena. Uvaženi kolege znanstvenici, današnja tema o teoriji relativnosti uključuje posebnu i opću relativnost. Ove teorije osmišljene su kako bi objasnile činjenicu da se elektromagnetski valovi ne pokoravaju Newtonovom zakonu hipotenuze. Poštovani kolega Einstein, vaša teorija se ne slaže sa trećim zakonom fizike koji se odnosi na cijeli svemir. Naime, svaku početnu reakciju treba popratna reakcija. Jasno cijenjena gospodo, u potpunosti se slažem sa teorijom gospodina Einsteina. On iskazuje valjane činjenice o teoriji relativnosti. Podupiram ga u svakom segmentu. Oprostite, ali ako se smijem uključiti u ovu temu, naglasila bih da gospodin Einstein nije iskazao činjenice, nego opće stvari u ovom području. Ja svoje mišljenje orijentiram na teoriju relativnosti. Teorija relativnosti, vrlo je složen pojam koji je predmet znanstvenicima i danas. Odvajajući oči od svoga protivnika, Raymond me upitali. Evo, od smeka. Nije ti još ništa rekao. Nema smisla biti čovjek, upustiti čovjeka ako ti ništa ne rekao. Onda ću već zvijećat. Ako mi odgovori, od smeka ću ga. Daj mi odgovor, ja ću pustiti odgovor ako probadeš. Izvora gdje je bio Raymondov suhanj. Kad sam došao tamo, ta njegov suhanj se i dalje bio sunčao, a njegov prijatelj ga napustio. Poštovani gledatelji, sa nama su Carmen Levar i Anna-Maria Zron, kao što vidite, nove nade hrvatske estrade. Kako ste došle na ideju o snimanju benda? Pa, upoznali smo se u osnovnoj školi, jako se baš nismo kretali u istim društvima, ali glazba mi se spojila i tako krenulo sve. Anna-Maria, možete li mi pojasniti onaj skandal na aerodromu? Pa, bila sam na aerodromu i meni su se full svidjeli jedne bijele starke u free shopu. I možda biste se iznenadili, ali u free shopu ništa nije free. Mislim da nam je osvijek bila pouka. A sada Carmen, možete li mi nešto više reći o svom sljedećem nastupu? Pa naš sljedeći nastup je zapravo u subotu 26.11. u Adelskom parku u Crikvenici. Možda ste čuli za našu predgrupu, Nenu Belana. Mi
nastupamo u 2 ujutro i bilo bi nam drago kad bi te nas došli poslušati. A sada pitanje za obje. Imate li sreće u ljubavi? Recimo da imam više sreće u kartama. Ništa prije braka. To je bilo sve od nas. Bilo mi je drago ugostiti vas. I sad nam je svima jasno gdje se nalazimo 26.11. u 2 ujutro. Antonijela, vraćamo se k tebi. To bi bilo to za večeras, ali prije nego završimo. Što se tiče glasinama koje se šire, usprko s njima, Toni Prelić i ja nismo, ponavljam, nismo ljubavni vezi. Člankom 9. Ko neovlašteno prodaje ili nudi na prodaju ulaznice za priredbe u cijeni više od one označene na ulaznici ili cjeniku pisanicom na mjestu gdje se ulaznice prodaju ili tko prodaje ili nudi na prodaju ulaznice koje nisu namijenjene prodaji, kaznit će se novčanom kaznom u iznosu od 3000 do 5000 kuna. Dajem riječ glavnom tužitelju. Optužena Dereno Iva, radite li vi u organizaciji DPO, čiji je osnivač Amen Bukić koji se lažno predstavlja pod imenom Alvox? Ne radim, lažim. Jeste li vi ovdje prisutnoj postali činovi pokušali prodati kartu za DPO event Showtime koji se održava u Ribarskoj 2 u Riječkom noćnom klubu u Sofija? Časno suda, ja uopće ne znam gdje se taj klub nalazi. Pa tamo je kraš. Jeste li pokušali prodati posljedično ove spomenute karte? Ne, nisam. Prepoznajte mi ovaj dokazni materijal. Neka vidjela. Ovo su karte koje ste pokušali prodati. Prigovor. Vi nemate dokaza da su upravo to karte koje me rukovala moja klijentica. Ja za svjedoka pozivam posljedično ove. Prepoznajte mi vi gospođice ove karte. Još jedan prigovor. Ko može potvrditi da ovdje svjedok ima iznosi lažne tvrdnje? Prigovor se odbija. Svjedok je potpisao. Imamo dokaze, nadalje, koje je Iva Deranja objavljivala na svom Facebook profilu. Objavila je 13. studenog u 22 sata i 11 minuta status. Preuzimamo riječ. Kako se je sve sve ovo skaviti u šuštaj? Organizacija je uzela je i cijelu Hrvatsku. Također, nadalje, Iva Deranja 17. studenog u 22 sata i 19 minuta napisala je i status vidimo se. Vidimo se u Đakovu. Skalice DPO, skalice Tiku. Čekaj. Evo imamo još jedan prigovor. Naime, moj klijentici je bio profil hakiran nekoliko puta u proteku 2 godine. Ne, tako imam. Ne se. Eto, nekad više puta dnevno. To se isto desi. Poruku, s tim se slažete? Kriva je. Ja, tebi sam prošla 10% popusta. Slučaj je zaključan.